Sveti otac Nikolaj, braću i sestre, on, evo vidite i sami, toliko je moćan da predstavlja u neku ruku i opasnost za nas, ako nismo dobro orijentisani i na pravi način utvrđeni u vjeri. Tako je moćno to ime. Da za one koji nisu vaspitani svetim evanđeljem i svetom naukom svete vjere pravoslavne, njegova veličina i sila njegovog imena, dakle za neutvrđene i za nevaspitane, možda predstavlja nemalu opasnost. I zaista, naša realnost potvrđuje da svaki onaj koji nije učenik crkve, koji nije učenik gospodnji, koji nauku ne prima od arhijereja nad arhijerejima, to je samog gospoda Isusa Hrista, on će kao posljedicu te neposlušnosti, evo baš na današnji dan, pretrpjeti ne mali, nego veliki poraz. Tako što neće prepoznati svetog Nikolaja, neće ga ni dočekati onako kako valja, neće ga ni proslaviti onako kako dolikuje, nego će se ogriješiti. I mnogi koji danas proslavljaju svetog oca Nikolaja, ne proslavljaju ga, jer nemoguće je proslaviti svetitelje Božije, a ne proslavljati samoga Boga. Nemoguće je proslaviti na pravi način, onako kako dolikuje, kako je blagosloveno, svetog oca Nikolaja, a ne proslaviti gospoda njegovog, učitelja njegovog Isusa, spasitelja njegovog Isusa Hrista. Dakle, svaki onaj pokušaj da proslavimo bilo kojeg svetitelja, a među svetima ime svetog Nikolaja zauzima zaista posebno mjesto, evo i u našem narodu njegovo ime zaista na poseban način odjekuje. Ovaj dan koji njemu pripada, čuveni Nikolj dan, može da nas zatekne i nažalost zatiče nas nespremne. Mi, braće i sestre, na Nikolj dan ne slavimo u prazno. Mi možemo, kako rekao smo, da pokušamo, ali to će biti još jedan promašaj u nizu, još jedan grijeh u nizu mnogih grijehova koje neminovno činimo ako crkvu ne slušamo. A ako hoćemo kako valja, kako dolikuje, kako je blagosloveno, onda mi na Nikolj dan zapravo treba da dočekamo velikog arhijereja.
A vidite, nije lako dočekivati takve ljude. On ne samo da je arhijerej, pa vidite i sami kad treba nekog episkopa, nekog vladiku dočekati, pa dajemo onako neki maksimum od sebe, da ukažemo poštovanje, prije svega episkopskom činu, a onda dužno poštovanje i ličnosti onoga koji se privatio tog tako odgovornog, u isto vrijeme i vrlo opasnog poslušanja. A kako je tek kad dođe vrijeme, kad dođe dan, Nikolj dan, kako je tek onda biti, potrebno biti budan i dočekati takvog arhijereja, jednog od najvećih koje je crkva ikad imala, velikog Nikolaja čudotvorca. A kako se dočekuju takve ličnosti? I šta one očekuju od onih koji ih dočekuju, koji ih proslavljaju? Mnogo toga, braći i sestre. Prije svega, Sveti Otac Nikolaj očekuje od nas, traži u nama pravu vjeru. Pravu vjeru. Apostolsku. Tvrdu, nepokolebljivu. Onakvu kakvu je i on primio od njegovih učitelja, onakvu vjeru koju je poučavao svoju pastvu i kakvu svjedoči do dana današnjeg. Jer Sveti Nikolaj, obratimo pažnju, jer naš narod nema kud. Vidite, mi smo taj neki slobodni prostor za vjerovanje, za tu neku duhovnu skitnju, duhovnu vožnju, vatanje nekakvih duhovnih krugova. Mi smo to izmislili. Mi uopšte taj prostor nemamo, braćo i sestre. Mi, pravoslavni Srbi, ili ćemo vjerovati kako je vjerovao Sveti Nikola, ili nas neće, prosto nas neće biti. Pogledajte samo kako moćno odjekuje ime velikoga Nikole. Prosto kao neki tvrdi religiozni sistem, Nikoljda. To može slobodno da bude i sinonim za pravu vjeru. Nikolina vjera, Nikolin Gospod, sinonim za pravoslavno učenje, Nikolino učenje. Pa ne uzalud u Svetom Troparu, kojim u pojemu mi pjevamo pravilo vjera, to jest kanon vjera. Njegova vjera je kanon vjere za sve pravoslavne hrišćane, pa i za nas pravoslavne Srbe, ukoliko ga se nismo odrekli. Jer postoji mogućnost da se odreknemo Svetoga Nikole. A zašto ne bismo mogli? Ako možemo da se odreknemo njegovoga Gospoda, što onda ne bismo mogli i njega da se odreknemo? Ako hoćemo da ga se držimo, a evo izgleda da ipak postoji ta potreba, ta namjera da budemo sa Svetim Nikolom, ipak reagujemo na spomen
njegovog imena, ipak reagujemo i na njegov dan, Nikolja dan, istina, te reakcije su nekad, da kažemo, vrlo primitivne i ne tiču se toliko učenja koliko ribarskih mreža, vrsta ribe i načina njenog spremanja, da li će biti dimljena, marinirana, uvana i pržena. Dobro, jeste i to neka reakcija, ali prilično primitivna. Asocijacija na svetog Nikolaja koja nas odvodi, zavodi i zarobljava u prostoru kuhinje, ona, braću i sestre, nije blagosloven. To jeste znak da u nama postoji i zdravog tkiva, da postoje neki pokreti. Međutim, oni više podsjećaju na davanje znakova života, nego na pravo praznovanje velikog oca i učitelja. Sveti Nikolaj od našeg naroda očekuje pravu vjeru, tačnu vjeru. Očekuje odanost svetim predanjima, pa ako hoćete konkretno i svetim vaseljenskim saborima. Tako da, ako hoćemo za njim, ako hoćemo sa njim, ako hoćemo da ga proslavimo, a kroz njega da proslavimo i onoga koji ga proslavi i u vremenu i u vječnosti, onda, braće i sestre, nemamo mi kud. Mi imamo pravilo vjere, mi imamo kanon vjere, mi ne možemo da vjerujemo bilo kako. Svi ti naši pokušaji, uporni pokušaji, drski pokušaj da izađemo iz kanona vjere, to jest iz kanona svetoga pravoslavlja, odvajaju nas od njegovoga blagoslova, od njegovoga pokrova i od njegove pomoći, od njegovog moćnog zastupništva.